U emisiji Sport nedeljom ni prvi, a sigurno ne posljednji put razgovaramo o našim parasportašima, ma pravim sportskim herojima. I ponosni smo kad imamo priliku držati ostvarenje snova ili jednog od snova našeg sportskog heroja, a naša heroina je Anđela Muženić u ovom trenutku. Svjetska doprvakinja pojedinačno u stolnom tenisu prije koji dan. Anđela, nekako sad smo nekako iskalkulirali, jednu 11 godina se poznajemo, puno toga si odradila. Čestitam ti i na još jednom uspjehu. Hvala. Kad napraviš krug i kažeš sve sam najvjerojatnije napravila kako treba, osim finala, negdje mi je zazvonilo, pa kad kažeš Koreanka, logika stvari, ono, top level, ali ti nekako nisi zadovoljna i finale sa nekih 5-6-5 poena po setovima nekako nije na tvom tragu, ja bih rekao. Jesi slažeš? To je bilo realno, to je bilo realno stanje tada. Ja sam prvi set odigrala fantastično. 6 poena sam osvojila, 5-6-7, ne znam više ni ja. Ali u tih poena sam ja ulazila napadom, ona je sve odblokirala, inače je napad, ajmo reći, glavno oružje za dobiti poen. Ni to nije prošlo, sve smo probali, ali to je finale, to je Koreanka koja je trenutno bolja. Ali ovo je tvoj iskorak u odnosu na prethodno svjetsku smotru. Bronca, pa srebro, pa tri točke. Pa tri točke koje ne znamo što će se dogoditi. Dobro, u redu. Prije 4 godine je bilo celje, prva pojedinačna medalja, prva bronca. Otišli smo korak dalje do ovoga srebra. Nekako uvijek volim korak po korak, od mene nema preskakanje skala, tako nije bilo ni za očekivati da ću vam zlato osvojiti. Pa dobro, ali znaš šta, kad pričam s tobom, fali mi, sve se okreće, gdje je Helena? Helena? Da. Da, ono, petak i subota, ponedjeljak i utorak, vas dvije. Uvijek smo skupa, uvijek smo osvajali ekipne medalje ovog puta, prvi put se dogodila promjena, više ne igramo ekipno. Ja i ona ovog puta igramo samo par. Novo je to što se igra i mix par, nisam ga igrala, nismo imali nikog iz Hrvatske od muškog kolica da bi mogli igrati mix. Novo je to što smo prvo igrale par, nažalost Zrijem nas malo nije poljubio. Mi smo bile treće nositeljice, išli smo u drugom krugu na druge nositeljice, na Koreanke, opet mi u Koreankama. Da, klasika. Tako da izgubile smo 3-2 i nismo ušli u polufinale, ali evo, nadamo se bar da će se malo sistem promijeniti, da budu prve 4 zaštićene, jer radom smo stvarno zaslužile da smo među nositeljima, a ne da direkt idemo na druge nositeljice turnira. Za one koji možda su zaboravili, ti si sa Helenom osvojila ekipno srebrno na paraolimpijskim igrama u Rio de Janeiro 2016. broncu u Tokiju 2020. Zajedno ste osvojile ekipno srebro 17. i broncu 14. na svjetskim prvenstvima, te 4 zlata, 13. 15. 17. 19. bronca 11. na ekipnim evropskim prvenstvima. Dakle, ono što sam rekao, zaista, ono, ko muž i žena, ko supružnici na sportskom borilištu, daj mi sad reci, kada, znači, nemaš zamjerke na ovo svjetsko prvenstvo, na ovo srebro, sve si napravila i jednostavno to je to, to je srebro zlatnog sjaja. Naravno da nemam zamjerke, mi smo ovu godinu odradili u pojedinačnom perfektno. Tako je. Što se tiče treninga, što se tiče priprema, to smo odradili perfektno. U mom timu je svako odradio svoje što je najbolje moga. Rezultat je sada stvarno realan i mi smo stvarno jako zadovoljni s tim srebrom. Mirela Šikoranja tebe prati već dugo stručno. Nekako izraz lica po dolasku, zadovoljna ona. Znači, to su nekako, ali ima visoke kriterije. Znači, to je to sa kojim predznakom. Što sad? Što je sad nakon 2020. godine koja kalendarski polako završava? Šta te čeka u 23. Što je želja? Što su planovi? Znate šta vam je najbolje? Valjda se to dogodilo prvi put. A možda nije prvi put, ali ja sad evo pamtim da je trener zadovoljan. E pa to sam ti reći, ja ljudi, sad, ona uvijek nešto mislim da smo da, mogli. Da, pa. Da. Evo sad sam prvi put vidjela stvarno zadovoljstvo i kod nje i onda sam odmah ja zadovoljnija, jer je to naravno uvijek, mi smo jedna osoba cijeloga života. A šta nas čeka? Nemamo još plana za sljedeću godinu.
evo, izašli jesu turniri, morao napraviti plan i turnira i pripremama. Sljedeće godine je europsko i kvalifikacije za Pariz. Za Pariz, olimpijske igre. Hoće li u tim kvalifikacijama i dalje biti Helena uz tebe kroz parove, pretpostavljam? Kako ćeš, hoćeš li dalje pucati na single, onako, u najozbiljnijem dijelu, kad govorimo sada i olimpijskim igrama, odnosno paraolimpijskim igrama? Mi se inače plasiramo pojedinačno, po svjetskoj rang ljestvici. Olakotna okolnost, ako se neka od nas dvije ne uspije plasirati, imamo rezultate iza sebe koje smo napravili u ekipnom natjecanju, tako da će sigurno neka od nas dobiti pozivnicu, ali ja mislim da je nećemo morati ni tražiti, da ćemo obje biti plasirane, jer jako dobro sada kotiramo na rang ljestvici. Imamo sljedeću godinu, jako dobro treniramo i ja i ona, ona ima novog trenera. Ja sam ostala još i dalje, naravno, do kraja s Mirelom, taj tim paše. Nadamo se plasmanu i da ćemo se plasirati i nadamo se boljim rezultatima u Parizu što se tiče parova nas dvije. Parova, jasno. Pričajte sada naravno o tim stepenicama koje se teško preskoče, govorimo sada o Azijatkinjama i tako dalje, nećemo, ali je li ostao još ona ehla, kako već polako i mi starimo pa zaboravljamo, ništa se nije u nekim dodjelama na onim najvećim izborima najboljeg sportaša Hrvatske promijenilo? Vi ste probili prvi put led vas dvije kao sportašice iz para sporta, proglašeni ste najboljom ekipom sportskih novostima. To je sigurno jedan najveći trofeja tu. Meni bi osim, meni odavno kao gledatelju tvome promatraču, kroničaru, bilo to ono, gle, sve medalje su naravno top topova, ali znači ono, mi smo bile te koje smo probile tu priču. I više nikad neće biti nakon toga isto. Pa, to su dvije kategorije koje možemo nekako bodovati. Medalja je jedna radost, a ovo je druga. Napokon živimo u svijetu gdje smo svi isti. Nekako su nas počeli priznavati i naš rad i naš trud samim tom odlukom da ćemo biti nominirane za sportske novosti, na kraju da ćemo i pobijediti s najboljim rezultatom i najbolja je ekipa u Hrvatskoj, u cijeloj populaciji, ne samo u parasportu. Pa sad s ovim rezultatima, sad si opet negdje u igri. Opet ćeš se ti negdje tu tvoje ime pronaći? Ne znam. A, znaš šta ću ti reći? Ja ću ga zaokružiti, pa ko me krivo, ko me pravo. Šaka ti želiti, svako dobro. I daj mi reci sad, kako u braku, sve u redu? I malo prije si rekao da sam Anđela Mužnić, ali sam još i Vincetić. E pa to. Da mi se još sam muž ne bi naljutio, da nisam ispravila. Sad ti je naša muška malo ljubomora, sujeta nešto. Ajde, pa pusti, dozvoljna da radiš intervju sa ženom, ona bi ti sigurno rekla Anđela Mužnić, Vincetić. Naravno, to je jako bitno. A ja tebi još uvijek doživljavam kao jednu malu, znaš, koji smo tek upoznali prije prilike 11 godina. Sve u redu, Kiki zadovoljan karijerom. Podržava, nema me doma, veselje radi toga i šta fali. Živit ćete sretno još 55 godina najmanje, to vam ja garantiram, u skladnom braku, ako tako nastavite. Hvala ti lijepa, drži se Mirele Šikoronje, a sport nedjeljom naravno uvijek je tu. Ne možeš se riješiti, znaš, kad dođemo na predstavu, ti odmah napraviš, evo. Evo ekipe, sad će me pilat, ali viš, uvijek ti je uspjeh na kraju, na licu, kad završimo razgovor. Hvala ti lijepa i puno sreće. Hvala. Anđela Muženić, naša sportska. Vincetić, okej. Naša sportska heroina, srebrna sa svjetskog prvenstva, kaže Kat Mirela Šikoronje.